Prije svega nudimo jedan inovativni pristup. Mislim da smo prvi na tržištu među poslodavcima prepoznali STEM kao nužnost razvoja vještina i u onome što vidimo da tržište pada i da možda jedan dio studenata, odnosno učenika, se ne odlučuje upisivati prirodoslovne fakultete. Mi želimo pomoći, pokazati onima koji su se odlučili kako izgleda stvarni svijet, želimo im omogućiti da razviju svoje kompetencije i vještine na radu na stvarnim projektima. Rekli smo, preko 40 konkretnih projekata je HT pripremio zajedno sa mentorima i badijima koji čekaju studente da zaista na konkretnim zadacima steknu određene vještine koje će im kasnije biti potrebne za rad. Naravno, želja nam je što više tih studenata zadržati u kompaniji i najbolje im omogućiti daljnji rad. Mentori će biti naši zaposlenici, studenti će imati svoje mentore sa fakulteta koji će ih upućivati, a mentori će biti naši zaposlenici odgovorni za projekt, a badiji će biti njihove kolege s kojima će raditi na projektima, koji će malo ovaj neformalni svijet života i rada u HT-u pokazati. Evo, otvorili smo 20-ak mjesta, na ljetnim praksama će isto tako moći raditi na projektima za koje pokažu interes i za ljetne prakse ćemo se isto tako brinuti da imaju mentore i da se svako uloženo vrijeme od strane studenta nagradi sa stjecanjem pojedinih kompetencija. Pa svidjelo mi se jako zato što su omogućene razne edukacije kroz ovakve projekte. Omogućeno je to da još dok smo u studentskim danima da se povežemo sa kompanijama, da nam se otvore prakse i mjesta. Svidjelo mi se to i što napokon ta riječ interdisciplinarnost dolazi do samog izražaja zato što povezuje razne struke u jednu veliku cjelinu i to je ono nešto čemu treba težiti. To će biti jedno veliko iskustvo i hvale vrijedno. Mi smo ovdje na studiju i ne vidimo izvan zidova studija, a ovo je baš ono što nas ubaci u sam svijet, znači u poslovni svijet. Tako da oni nam omoguće to da vidimo što je izvan samog fakulteta. Nadam se da ću ostati ovdje gdje sad jesam, u onome sad u čemu se učim u HT kompaniji.